A ministrica kulture i sporta Federacije Zora Dujmović demantovala je navode da su predsjednici svih komisija koji su potpisali raspodjelu financijskih sredstava njeni savjetnici. S druge strane, 22 institucije kulture i udruženja pismeno su zatražili njenu ostavku. Kako TV1 saznaje, predsjednici komisija koji su potpisali odluku o raspodjeli sredstava su savjetnici ministrice Dujmović, a radi se o Ani Tolo, Andrijani Katić i Mati Banduru, iako prema pravilniku savjetnici ne mogu biti predsjednici komisija. Odakle ta informacija? Savjetnici i zaposlenici ministarstva. Kako bi savjetnici mogli ući u posao kad ne poznaju stanje na terenu, korisnike, dakle, potpuno izmiješani timovi, savjetnici sa zaposlenicima. Svako povjerenstvo po 5 članova, a ja imam 3 savjetnika. 22 institucije kulture i sporta i udruženja zatražili su od Vlade Federacije hitno poništenje odluke ministrice i njenu ostavku zbog, kako su naveli, kršenja zakona, samovolje i antievropske politike. Pa kad je već nesretna ministrica dijela po etničkoj matrici, ne znam zašto pare nisu dodijeljene i Jevrejima, Mađarima, Slovencima, Romima. Ministrica tvrdi, od revidiranja odluke nema ništa. Za žalbu sam čula, ali za sad nema izgleda da se ništa revidira, obzirom da smo odradili onako kako pravilnik propisuje. Kantoni su zaduženi za kulturu, odnosno da dijeli novac općinama. Federalno ministarstvo je zaduženo da finansira manifestacije od federalnog i državnog značaja, istakao je Emir Hadžihafizbegović. Nisam siguran da je posmatranje ptica, berba grožđa, globtur i sve što je ministrica isfinansirala, da je to važno za državu Bosnu i Hercegovinu. Gospođa Zora Dujmović, ako misli da ovako dalje dijeli pare, mislim, ona je svoju kapitulaciju potpisala. Određeni korisnici, odnosno oni koji se pojavljivali, malte ne su imali proračunski status. Bez obzira na program koji su oni podnosili, bez obzira na svoje aktivnosti, znači mi šaljemo na ovaj način poruku da mnoge stvari će se morati promijeniti i u kulturi i u športu. Miličevićeva je potvrdila da u Ministarstvo financija još nisu počeli stizati potpisani ugovori o dodjeli sredstava korisnicima.